Gradsko društvo Crvenog križa u Donjem Miholjcu cijelu godinu provodi u radu s mladima i starijim osobama. Dio vremena odlazi na razne usluge pomoći, uglavnom na prijevoz umirovljenika u zdravstvene ustanove. No uvijek su na raspolaganju svojim sugrađanima bez obzira na dob. Jako smo zadovoljni da osim toga od 6. mjeseca započinjemo s provedbom projekta u sklopu poziva širenje mreže socijalnih usluga koji će biti usmjeren na djecu s teškoćama u razvoju i osobe s invaliditetom. Uz to naravno mi stalno radimo sa mladima i s volonterima. Pa tako imaju klub mladih i 30 aktivnih volontera na koje uvijek mogu računati. Naši mladi su najaktivniji zapravo na području provedbe edukacija iz prve pomoći i realističkog prikazivanja ozljeda. Međutim, oni volontiraju na drugim aktivnostima, pa eto, nedavno smo imali jednu situaciju o opasnosti od poplava gdje su se također i naši volonteri uključili u aktivnosti punjenja vreća s pijeskom. Crveni križ nastoji širiti krug svojih aktivnosti i odgovoriti na aktualne potrebe lokalne zajednice. Pokušavamo se pronaći u nekim područjima koje do sada nismo radili, tako da smo od ove godine započeli s provedbom projekta Crveni križ u plavom okviru gdje smo provodili ekološke akcije čišćenja priobalja, a uz to smo započeli s edukacijama kodovi sigurnosti na vodi gdje smo djeci koja dolaze u onaj prvi kontakt sa vodenim površinama nastojali prenijeti neke osnovne mjere sigurnosti. A mnogi mališani jednog dana postanu naši volonteri, ističe Šimunović, što je uvijek lijepo za vidjeti.